Gonč je mladi nepromišljen muškarac koji živi od novca što mu ga šalje majka iz Amerike. Prodao je stan, prokockao je sav novac i sad živi u unajmljenom stanu. Najvažnije od svega, on je patološki lažljivac i proždrljivac, zbog čega je u školi dobio nadimak zmijsko ulje. Tako ga je opisuje njegov bivši školski kolega Sat, mladi znanstvenik koji radi u laboratoriju uglednog profesora. Profesor odmah odobrava Gonča kao kandidata za nadolazeći eksperiment. U tom trenutku Gonč uživa u pažnji lijepe djevojke, no njegov trenutak prekida dolazak Margarite, njegove stanodavke. Iskoristivši priliku, Gonč se vješto rješava neočekivane gošće predstavljajući je kao svoju zaručnicu. Margarita zahtijeva da plati stanarinu za prošli mjesec, a Gonč samouvjereno tvrdi da će se uskoro oženiti kćeri poznatog i bogatog čovjeka, nakon čega će podmiriti sve dugove. Kasnije se Gonč i njegova zaručnica Melina zabavljaju u restoranu kada im prilazi Rosmi, njegov vjerovnik, i traži povrat duga. Gonč ga uvjerava da će sve biti riješeno čim se oženi. Rosmi ga tada pušta. Odmah nakon toga Gonč zove svog suradnika i javlja mu da će doći kupci pogledati njegov karaoke kafić koji se nada prodati po dobroj cijeni. Kako bi stvorio dojam uspješnog poslovanja, poziva prijatelje da glume goste i pretvaraju se da posao cvijeta i donosi dobit. Gonč dolazi u kafić i objašnjava prijateljima šta trebaju raditi. Potičući ih da stvore dojam žive i pune atmosfere. Napokon stiže potencijalni kupac, no ispostavi se da on zna za Gončeve dugove. Gonč ga zamalo uspije prevariti, no jedan od glumaca slučajno otkriva istinu i kupac odlazi. Kasnije Gonča odvode u tajni laboratorij gdje profesor počinje objašnjavati prirodu svog otkrića. No pomalo tupavi Gonč ne razumije ništa, pa se sad uključuje i pojašnjava. Pod profesorovim nadzorom stvorili su jedinstvenog ženskog robota pod imenom Rosalie. Rosalino tijelo gotovo je potpuno identično ljudskom, toliko da bi se mogla zamijeniti sa stvarnom osobom. Kako bi njezina humanizacija bila dovršena, android mora iskusiti cijeli spektakl ljudskih emocija. Gonč dobiva zadatak živjeti s njom mjesec dana tijekom testne faze. Muškarcu pokažu androida, no on je razočaran njenim izgledom. Profesor obećava da će nakon nadogradnje biti ljepša od prave žene. Osim toga, Gonč će sudjelovati u eksperimentu i dobiti će lijepo novčanu nagradu. Unatoč tome Gonč odbija jer mu se robot ne sviđa i tvrdi da se za mjesec dana ženi. Profesor traži od Sata da pronađe drugog kandidata, no Sat inzistira da će se Gonč vratiti. Kasnije se Gonč sastaje sa ocem svoje zaručnice Shahenom, koji ljude dijeli na grabežljivice i biljojede. Gonč uvjerava budućeg punca da je on hibrid, no Shahen je uvjeren da je Gonč samo običan zec koji se uvijek nekako izvuče iz problema. U početku mu je teško prihvatiti kćerin izbor, no Melina izjavljuje da se vole. Shahen zahtijeva da Gonč plati Melinino vjenčanje i, što je još važnije, da joj bude vjeran muž, u protivnom će snositi ozbiljne posljedice. Gonč nazove i pristane na eksperiment pod jednim uvjetom. Rosalie mora biti podešena prema njegovim željama. Sad dolazi u karaoke kafić kako bi s Gončom finalizirao ugovor o povjerljivosti, jer nitko ne smije prerano saznati za ovo otkriće. Rosalie je toliko jedinstvena da bi mogla vrijediti desetke milijuna dolara, a sad zna da su Pakistanci već zainteresirani za tu tehnologiju. U tom trenutku Gonč ugleda lijepu djevojku kako ulazi u kafić i pomisle da je to Rosalie. Odmah joj potrči sa cvijećem, no ubrzo shvati da ne odgovara njegovim očekivanjima i počne kritizirati njezina prsa. Razljučena djevojka nakratko ga liši njegove muškosti. Sad joj se ispričava i objašnjava Gonču da je pogriješio, iako je Gonč to već i sam shvatio. Zatim Gonč konačno gleda pravu Rosalie i započinje njihovo upoznavanje plesom, što profesora jako impresionira. Kasnije Gonč dovodi Rosalie kući, robot odmah pospremi stan i posluži mu ukusan obrok. Nakon večere Gonč odluči testirati njezine ženske sposobnosti, no ispostavi se da robot ne poznaje romantične odnose. Gonč zove Sata, koji priznaje da Rosaline funkcije prve bračne noći još uvijek nisu aktivirane. Treba je da se Gonč prema njoj ponaša kao prema stvarnoj osobi, jer će samo tako moći napredovati na sljedeću razinu. Gonč je morao osvojiti kao što bi osvojio pravu ženu. Muškarac pokušava zavesti Rosalie, no ona je već prešla u stanje mirovanja. Sljedećeg jutra Gonč odlazi u salon vjenčanica kako bi kupio haljinu za Melinu, no na ulasku zaustavlja ga Rosmi, koji još uvijek čeka obećani novac. U istom trenutku nailazi Melina, a Rosmi se čim je ugleda zaljubi u nju i nudi pomoć pri izboru haljine, pretvarajući se da je dizajner. Zajedno ulaze u salon. Za to vrijeme Rosalie ulazi u lift u kojem su Margarita i Gončeva susjeda. U salonu Rosmi zadivljeno promatra Melininu ljepotu. Margarita zove Gonči i krdi ga jer je podstanarski iznajmio njen stan. Sva
Shvativši da govori o Rosaliji, Gonč traži od Rosmija da mu vrati posuđen novac. Ne želeći napraviti scenu pred Melinom, Rosmi nevoljko daje manji iznos. Gonč žuri kući, nagovara Margaritu da još malo pričeka i predstavlja Rosaliji kao svoju zaručnicu. U tom trenutku sad zove Gonča i traži da odvede Rosaliji nekamo gdje mogu promatrati kako robot komunicira sa drugim ljudima. No Melina u međuvremenu šalje poruku da želi pohvaliti dizajnera koji je zapravo vjerovnik Rosmi. Toliko je impresionirao svojim ukusom da želi njegov savjet i za druge stvari, a traži da novac za haljenu bude poslan. Upravo tada lift stiže na njihov kat i Rosalije se vraća. Gonč nije sretan što je izlazila, no ona objašnjava da je išla kupiti namirnice i pokazuje mu karticu koju je dobila iz laboratorija. To mu odmah popravi raspoloženje pa žuri u trgovinu i kupuje joj buket cvijeća. No ona ne razumije njihovu svrhu. Gonč objašnjava da muškarac ženama poklanja cvijeće kako bi izrazili osjećaje. Rosalije pomiriše cvijeće i priznaje da je se vrti vestibularni krug. Taj događaj odmah se bilježi u laboratoriju i znanstvenici se rade u prvom slučaju aktivacije sintetičkog hormona sreće izazvanog cvijećem. U međuvremenu Gonč vodi Rosalije u karaoke bar kako bi upoznala nekoliko njegovih prijatelja. Rosalije se odmah uključuje u razgovor o tržištu kriptovaluta i ostavlja muškarce bez riječi. Kad jedna od djevojaka kaže da voli japansku poeziju, Rosalije počne tečno recitirati japanske stihove. Gonč mora lagati i tvrditi da je studirala u Tokiju. Jedan od prijatelja povede Gonča na stranu i otvoreno mu kaže da ne razumije kako bi takva žena uopće mogla obratiti pažnju na nekoga poput njega. Gonč je lažljivac do grla u dugovima, čak i hrče. Nije tip muškarca za kako bi se takva žena zainteresirala. Prijatelji odlaze, no Gonča i Rosalije to nimalo ne smeta. Njihove koketne poglede primjećuje Rosmi koji se razbijesni jer misli da Gonč vara Melinu. Gonč slaže da je Rosalije pjevačica u njegovom karaoke baru. Rosmi mu ne vjeruje, no robot prilazi mikrofonu i otpjeva prekrasnu lirijsku pjesmu. Shvativši da Gonča ne može uhvatiti u laži, Rosmi odlazi dokle se Gonč topi na Rosalijinim glas. Kasnije zajedno šeću gradom, a po povratku kući Rosalije Gonču posluže japansku večeru. Pita ga zašto ljudi lažu i Gonč mora objasniti da je život težak. Rosalije tvrdi da se svijet temelji na matematici gdje laganje nije moguće. Gonč navodi primjer preprodaje automobila, no Rosalije odmah izračuna ishod i razotkrije laž. Ipak Gonč dodaje niz osobnih razloga koji vješto prikrivaju obmanu. Neočekivano, Rosalije ga zamoli da je nauči kako razumjeti laži. Profesor dobiva obavijest da je Rosalije upravo preuzela knjiga o pravilima pokera i umijeća blefiranja. U isto vrijeme Gonč je uči igrati poker, no ona ga vrlo brzo počne pobjeđivati. Znanstvenici pritom promatraju stvaranje sintetičkog adrenalina. Gonč joj zatim kaže da se obuče. Znanstvenici primjećuju da je preuzela upute za odlazak u kazino, pa kako bi joj odvratili pažnju, aktiviraju funkciju prve bračne noći. Robot odmah reagira i naređuje Gonču da pođe s njom u spavaću sobu. Zapanjen tom mogućnošću, Gonč zaboravlja na sve ostalo. Stanite na sekundu. Ako vam se sviđa ovo što gledate, imam nešto za vas. Na ovom kanalu svakog ponedjeljka, srijede, petka i nedjelje u 20 sati izlazi novi film. Znači uvijek imate nešto novo za pogledati. Ako želite još ovakvih priča, pretplatite se sada i uključite zvonce, jer tako nikad nećete propustiti niti jedan sljedeći video. Ajmo sad nastaviti sa filmom. Susjedi primjećuju kako se kuća trese, a do jutra Gonč jedva izlazi iz sobe. Zove sata koji obećava smanjiti Rosalijin intenzitet. No baš kad ga Rosalije ponovno pronađe, funkcija oslabi i ona se sjeti da su trebali nekamo ići. Par zatim odlaze u kazinu gdje Rosalije bez problema pobjeđuje sve. Na putu kući Gonč je oduševljen jer su mu ljudi prvi put u životu zavidjeli zbog prekrasne žene pokraj njega, pa je poljubi. Međutim, kad stignu ispred kuće, dočeka ih Shahen, koji je već čuo da je njegov budući zet viđen u kazinu sa drugom ženom. Gonč slaže da je Rosalije njegova sestra koja je upravo stigla iz Amerike. Rosalije prihvaća igru i Shahen povjeruje priči. Kad se popnu u stan, Gonč priznaje Rosalije da se uskoro ženi. Neočekivano robot se uzruja i prizna da se ne želi rastati od njega. Čak kaže da osjeća potrebu udariti ga. Zapanjeni znanstvenici promatraju kako Rosalije pokazuje cijeli raspon hormonalnih reakcija, shvaćajući da preživljava ljubomoru. U tom trenutku robot baci kip u zid kako bi izbacio frustraciju i zatim zagrli Gonča, ponovno zaprepaštivši znanstvenike dok se funkcija prve bračne noći sama aktivira. To znači da je Rosalije uistinu postala prava žena. U međuvremenu Gonč, nakon što se pribrao, izlazi u hodnik i ondje zatekne Rosmija i njegovog tijelo
telohranitelja kako sjede za njegovim stolom. Rosmi je doznao za Gončeve dobitke i došao po svoj novac. Naređuje je Gonču da skine svoju tigrovu masku i suoči se sa Melinom kao zec kakav doista jest. Sljedećeg dana Shahen na svom travnjaku zatekne Rosmija sa Melinom. Muškarci se upoznaju, a Shahen primjećuje Rosmijevu poslovnu pronicljivost. U tom trenutku Gonč poslužuje doručak Rosalie kad primi poziv od Shahena. Shahen priznaje da ga je Gončeva sestra jako impresionirala i moli da ih te večeri u restoranu službeno upozna. Oduševljen je mogućnošću braka i ushićeno opisuje buduće obiteljsko stablo. Gonč pokušava poslati Rosalie natrag u laboratorij, no ona odlučuje otići na susret sa Shahenom i obeća da će te večeri riješiti problem. Na večer se sastaju u restoranu. Rosalie impresionira Shahena dubokim znanjem o vinarstvu. Iznenada Gonč ugleda Melinu i Rosmija, pa se udalji kako bi ih suočio. U međuvremenu Rosalie spominje uspomene na Shahenovu pokojnu suprugu. S druge strane restorana Gonč pokušava započeti svađu sa Melinom zbog njezine nevjere, no Rosmi brzo preuzima kontrolu nad situacijom. Rosalie govori Shahenu o ljubavi koju je osjećao i savjetuje mu da pronađe svoju srodnu dušu. Rosmi u isto vrijeme suptilno ponižava Gonča i prijeti da će Melini otkriti istinu. Gonč se uspaniči i vraća se Rosalie, koja mu smireno priznaje da je Shahenu sve rekla. Po povratku kući Shahen otvara fotoalbum svoje pokojne žene. Melina ulazi i priznaje da voli drugog muškarca i da se ne želi udati za Gonča. U laboratoriju znanstvenici primjećuju da je Rosalie počela proizvoditi melatonin. Zaspala je poput pravog čovjeka. Profesor, shvativši da je cilj postignut, naređuje da se robot vrati. Sljedećih dana Gonč podmiruje dugove i prijateljski se rastaje sa Melinom. U karaoke baru Shahen mu priopćava da neće biti nikakvog vjenčanja sa njegovom sestrom. Upravo tada Shahen ugleda pjevačicu koja radi u baru i istog se trena zaljubi u nju. Gonč kupuje cvijeće i žuri kući, no Rosalie nema nigdje. Nazove laboratorij gdje mu sad kaže da su vratili robota. Gonč moli da se barem oprosti s njom. Znanstvenici pristanu i dogovore mjesto susreta. Gonč traži da Rosalie dođe u bijeloj haljini. U vrtu je moli da pobjegne s njim i uda se za njega. Ona odbija objašnjavajući da nije stvarna i da ne može imati djecu, iako je naučila voljeti. Suze je poteknuo niz lice dok se gasi, te aktivirana od strane sata koji ju je već prodao. Gonč pokušava spasiti Rosalie, no nadjačaju ga. Tad stiže Rosmi kako bi objavio svoje zaroke sa Melinom, čime nenamjerno spašava Gonča. Kad kupac ugleda Rosalie, ona se ponovno aktivira i počne se boriti kako bi zaštitila Gonča. Sad uperi pištolj i prisiljava je na poslušnost, no kad se Gonč uspije osloboditi, Rosalie ga zaštiti vlastitim tijelom i primi metke u leđa. Ubrzo stiže policija i uhićuje kriminalce. Vrijeme prolazi, sat je u zatvoru. Shahen započinje vezu sa pjevačicom iz karaoke bara. Melina i Rosmi planiraju vjenčanje. Znanstvenici pokreću novog robota. Gonč sada sa Rosalie kao suprugom vozi u bolnicu jer se upravo sprema roditi. Dok se telefonom raspravlja s profesorom oko imena njihovog djeteta, ne primjećuje šokirano lice bolničara koji upravo čuju da je ta žena robot. Kraj priče. Ako vam se sviđao ovaj film, onda vam garantiram da će vam se sviđati i sljedeći film kojeg upravo sad možete kliknuti na sredini ekrana. Pripremite se na šok i scene o kojima ćete razmišljati narednih tjedan dana.